Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, dragi prijatelji, pravašice i pravaši. Andrej Plenković, predsjednik Vlade, i Zoran Milanović, predsjednik Hrvatske, ratni su dezerteri 90. godina i pobjegli su iz Hrvatske kad je trebalo braniti Hrvatsku. Danas su oni na vlasti, danas oni odlučuju o sudbini hrvatskog naroda, a odlučuju na štetu hrvatskog naroda. Prepucavaju se preko medija, a iz pouzdanih informacija i izvora znam da se oni to dogovaraju. Tako da na taj način pridobivaju i jedan i drugi svoje birače. To vam je, hrvatski narode, prevara. Oni su si jako dobri i bliski. Samo glume da si nisu dobri. Političkoj sceni Hrvatske vlada prevara, laž, kriminal, korupcija i mafija. Mafija ne postoji više u Hrvatskoj, mafija je u vladajućim političkim strankama. Danas Hrvatska demokratska zajednica koalira sa strankom ratnog zločinca Gorana Hadžića. Preko Milorada Pupovca i Vojislava Stanimirovića. Glas za HDZ je glas za Milorada Pupovca. Branitelji su progonjeni. Djeca branitelja moraju tražiti egzistenciju van Hrvatske. Radnici su premalo plaćeni sa malim primanjima. Umirovljenici moraju kopati po kantama za smeće da traže boce da se prehrane i prežive. Poljoprivrednici su došli do sloma. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati. Vladajuća garnitura nas pljačka preko ovrha, visokim kamatama, preko FINA-e, preko javnih bilježnika. Zašto je došlo do ovrha? Zato što ljudi ne mogu platiti režije, jer ako ne plate režije, onda nemaju za prehranu. Idemo u Europsku uniju. Kao siromahi. Siromašna nacija. Po standardu. Nemamo plaće kao što imaju u Europskoj uniji. Mi smo na zadnjem mjestu. Hrana nam je skuplja nego u Njemačkoj. A daleko veće plaće su u Njemačkoj. To se sve radi namjerno. Sada nam žele uvesti euro. Izgubit ćemo monetarni suverenitet. Kada izgubiš monetarni suverenitet, onda nemaš ni državu. Strani kapital vlada hrvatskom državom. Strani kapital vlada gospodarstvom, medijima. Tako da imamo pisane i TV medije koji su u stranim rukama.
4 medija su u vlasništvu Srba. To je teško meni za reći, ali istinito. Zato autohtona Hrvatska stranka prava ne može doći ni u jedan medij. Jer mediji su ne samo u stranim rukama, nego pod kontrolom UDBA i KOS-a, bivših njihovih kadrova, kao što je i državno odvjetništvo i policija. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, jedini poraz koji mogu doživjeti je poraz na izborima. Ali na izborima se ne spava, na izbore se izlazi. Oni su sretni kada vi ne izlazite na izbore, jer oni sa 12-13% vladaju Hrvatskom. Jedino izlaskom cijelog hrvatskog naroda možemo pobijediti ovu mafiju, ovu udbaško-kosovsku, komunističku, jugoslavensku, velikosrpsku garnituru koja vlada Hrvatskom državom. Hrvatski narode, pozivam vas da se ne bojite. Nismo se bojali 1991. godine, kada smo branili u prvim danima Domovinskog rata sa M48 puškama i išli na tenkove. Hrvatski narod je branio svojim živim zidom prolaz tenkovima. Nismo to zaboravili. Ali što se je dogodilo da ste u strahu? Ne može Plenković, Božinović, Capak, Markotička ili Beroš terorizirati hrvatski narod. Oni moraju biti svjesni da će kad tad odgovarati za to što rade danas hrvatskom narodu. Hrvatski narode, svaku noć avioni vas zaprašivaju i česticama truju i onda vam ide na krvotok i na pluća. To nije rekao Dražen Keleminec. To je rekla Hrvatska agencija za zaštitu zraka i okoliša. Hrvatski narode, Hrvatice i Hrvati, probudite se, ustanimo i borimo se za svoja prava. Autohtona Hrvatska stranka prava ne miruje. Bili smo spremni braniti Hrvatsku 90. godina. I danas branimo Hrvatsku. Mi smo jedina stranka koja ne može doći u medije. Jedina stranka koja se progoni, zatvara. I zato ovom prilikom poručujem da ja, Dražen Keleminec, predsjednik autohtone Hrvatske stranke prava, ću se na sljedećim izborima kandidirati za predsjednika Hrvatske. Da se suprotstavim Zoranu Milanoviću, jer Zoran Milanović napušta komemoracije iz Domovinskog rata samo zato što na tim komemoracijama dolaze HOS-ovci sa svojim barjacima. To je čin veleizdaje. To je čin ponižavanja Domovinskog rata i branitelja Domovinskog rata. I takav predsjednik ne može biti predsjednik Republike Hrvatske. Zato ja kao dragovoljac Domovinskog rata idem u kandidaturu
Idem u borbu za bolju Hrvatsku. Da hrvatski narod napokon bude samostalan. Da hrvatski narod napokon bude sretan, zadovoljan. Da promijenimo ovu udbašku, komunističku, jugoslovensku, bolševičku, velikosrpsku bandu u Hrvatskoj. Ja se nadam i vjerujem i siguran sam da ćete me podržati u toj borbi i kao predsjednika, kandidata za predsjednika Republike Hrvatske. Ovom prilikom pozivam vas da se priključite u moj stožer, izborni stožer. Imamo 3 godine do izbora. Pripremit ćemo se za tih 3 godine jako dobro. I bit ćemo spremni za boj, za hrvatski narod. Jer ništa nam drugo ne preostaje. Jer Hrvatska nije slobodna. Oslobodimo Hrvatsku, to je parola autohtone Hrvatske stranke prava. Ali bez borbe nema slobode, hrvatski narode. Svi se odriču pozdrava, Bog i Hrvati, i za dom spremni. Branili smo s tim pozdravom Hrvatsku. I to, taj pozdrav, bit će pozdrav Hrvatske vojske. To vam ja obećavam ako pobjedimo na izborima. Također, vjerujemo, nadamo se da će oni izgubiti ovaj boj. Jer oni služe Sotoni, a uz nas je Isus Krist. I mi ćemo pobijediti zajedno sa Isusom Kristom ovu Sotonu koja vlada Hrvatskom državom, hrvatskim narodem. Zato, još jedan put, podržite me kao predsjedničkog kandidata. Pridružite nam se u izborni stožer. Bez borbe nema slobode, kao što sam rekao. Bog i Hrvati, za dom spremni.